S koje god strane danas bacite pogled na Kupres, gradske vidike otvorit će vam crkva Svete obitelji sa svojim visokim tornjevima. S Kupreške visoravni doimlje se kao da su niknuli iz zemlje tko zna kada, no zapravo su vrlo mladi. Župa Kupres najmlađa je u vrh Bosanskoj nadbiskupiji. Korijeni kršćanstva puno su ondje stariji. 3 kilometra dalje od Kupresa proteže se župa Otinovci. Upravo tu su tragovi ranog kršćanstva. Ondje u Vrilima bosanska kraljica Katarina podigla je crkvu Presvetog Trojstva. Bila je to Klementinska crkva iz doba pape Klementa, koji je bio 4. papa iza Svetog Petra. Papa Nikola V. na dan 18. lipnja 1447. daje poseban blagoslov, ali i privilegiji da svi oni koji hodočaste na to mjesto u crkvu Presvetog Trojstva koja gradi pobožna kraljica Katarina od Bosne, da imaju poseban, dakle, kao hodočasničko mjesto privilegiji gdje posebne milosti imaju kao hodočasnici. Dakle, od 1801. egzistira kao župa, a onda pomalo sve većim brojem stanovništva ona se organizira kao područje, a onda i dijeli se župa, tako da se od nje odjeljuje župa Suhopolje. 1947. osnovana je i druga župa od župe Suhopolje, to je Rastičevo, tako da vam na tom području postoje 3 župe. Otinovci, Suhopolje i Rastičevo. Uz današnju crkvu Svetoga Ivana Krstitelja u Otinovcima vide se i arheološki ostaci ranokršćanske bazilike, ali i temelji krstionice i krsnog zdenca u kojem su se uranjanjem u vodu krštavali tadašnji kršćani, vjerojatno iz ilirskog plemena Delmata, koji su njegovali latinsku kulturu. Inače, to područje obiluje izvorima bistre vode, mještani kažu da ih ima 350, a jedan od njih je i pred župnom kućom. U Otinovcima je danas 68 obitelji sa 150 župljana. U župi Kupres je pak 680 obitelji s 2234 župljana. U razgovoru s članovima pastoralnog i ekonomskog župnog vijeća saznajemo kako se danas živi na Kupresu, ima li perspektive. Pa s obzirom na ono što je zatečeno 94. kad je se narod, u stvari 95. su se vratili civili, onaj, kada se zgarišta kad su uglavnom svugdje oko nas bila. Danas vi možete vidjeti da u gradu ima puno finih kuća, finih fasada, da se ona, evo danas je i fin dan, bez obzira što proljeće na Kupresu zna biti sa puno snijega, bore se, ove godine je zima zakasnila. Same fasade ne čine jedan grad lijepim čine ljudi. Puno bi nam bolje bilo i puno bi se lakše živjelo kada bi bilo još par tisuća stanovnika ovdje, tako da bi se onaj češće čula igra i smijeh djece i sigurno bi privreda bolje krenula i ostalo. Privatizacija je učinila svoje. Ljudi su ostali bez radnih mjesta. Veliki broj mladih nemaju gdje raditi, jer nema radnih mjesta, nema novi proizvodnje, nema, ništa se ne otvara. S time da ljudi mnogi pokušavaju snaći se samostalno, slabo ide, jer u stvari što ide slabo, država nam je kakva je, nema za mlade, ne vidimo razvoje, ne vidimo da ti ljudi, ali pogotovo opet kupreški čovjek ide van Kupresa, van Bosne i Hercegovine, van Hrvatske, ali se ipak vraća u Kupres. Tako da ima kupreške djece, u stvari omladine, čak u Katru da rade, ali bez obzira oni se vraćaju. Ovdje nikad nikom je ništa nije ostavio. Znači, ni jedna generacija nije ostavila drugu i nešto u nasljeđe, nego svi smo u toj našoj tragičnoj povijesnoj zbilji je morali iz početka stvarati iznova nove kuće, oplemenjivati ovu visoravan. I evo vidite, poslije sve one katastrofe koje smo 92. doživjeli, da smo se digli iz pepela.
Gradnju crkve u Kupresu sanjao je sa svojim župljanima pokojni don Dominik Stojanović još u vrijeme progonstva u Baškoj Vodi. Kupres je oslobođen 1995. godine, a već sljedeće godine civili su se vratili u spaljeni i razoreni grad. Ovdje su tada bile tri župe, dakle Otinovci Kupres, Rastičevo i Suhopolje. Vratili su se sva tri svećenika, međutim naišli su na jednu sasvim novu situaciju. Rekoh, sve je spaljeno, sve je razrušeno, osim tih stanova koji su bili jedini useljivi. Ovdje ćete vidjeti, odnosno mogle su se vidjeti samo ruševine, jedini sakralni objekt koji nije bio srušen jest ova džamija ovdje u samom Kupresu. Zato što oni koji su boravili tu stanovali, kad bi nju minirali, onda bi razbili stakla onih prostora kojim su oni stanovali. I zato je nisu dirali. Radi toga što bi bila kolateralna šteta za njih pomalo neugodna radi toga što su stanovali tu. Međutim, ove druge sve su do temelja srušene. Isto tako sve obiteljske kuće. Sve. Dakle, kad su se vratili, onda je bila prilika, jer su prodavane te stanovi, da kupe te stanove i da se u njih usele odmah po povratku. Srpske vojne snage staru crkvu u Kupresu još na početku rata sravnile su sa zemljom, a povratnici su riječ Božju mogli slušati u maloj montažnoj crkvici. Danas je ona privremeni župni ured, a nova velika moderna crkva počela se graditi 1999. godine prema nacrtu inženjera Josipa Čepurića, Bračanina koji je živio u Sarajevu. Posvećena je Svetoj obitelji, jedina u vrh Bosanskoj nadbiskupiji. Budući da je jedina crkva posvećena Svetoj obitelji, tako važnom elementu poimanja, dakle obitelji, razmišljalo se o tome da bi ona jednoga dana mogla postati svetište. Dakle, vrijeme je pred nama i pokazat će se koliko je to imalo svoj pravi razlog da se ovolika crkva podigne. Zašto ovolika? Mi imamo isti ovoliki prostor dolje u kripti. Crkva je negdje oko 1300 kvadrata plus kor negdje oko 1500 kvadrata. Ista je veličine dolje i kripta. Ovdje su vrlo posebni vremenski uvjeti. Ako bi imali mnoštvo ljudi, vani vrlo često ne možete upotrebljavati taj prostor, a da ljudi nisu izloženi dosta jakim atmosferilijama, bez obzira da li je to vrijeme, kiša ili možda što drugo, i vjetar je veoma jak i vrlo bi teško bilo organizirati nešto vani. U Kuprešku crkvu bi tako mogli stati svi Kuprešaci i diviti se njeznoj ljepoti i jednostavnosti, pogledati slike umjetnika iz Srednje Bosne Ante Mamuše iznad oltara ili desno od nje simbolično raspelo bez ruke, jedino što je ostalo sačuvano od stare crkve. Poznato je blagdan Svete obitelji u tjednu Božića 28. prosinca. No kako se Kuprešaci raseljeni diljem svijeta u rodnom kraju okupljaju preko ljeta, Sveta obitelj se u Kupresu slavi zadnje nedjelje u mjesecu srpnju. I upravo je 28. srpnja prošle godine vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić posvetio crkvu. To svjedoče i križevi na ovih 12 stupova same crkve, kao i ugrađene moći u oltar, moći su blaženog Alojzija Stepinca, biskupa i mučenika koji mi dobro znamo i poznamo. Tako da je za jednu župnu crkvu to ustanovljenje jedne svetkovine koja ima jedan primaran karakter. Tada slavimo i sam dan posvete, ali i patrona crkve, a patron je Sveta obitelj. Crkva je simbol života, a Kuprešac se ne boje života. Marko Batinić, otac je osmero djece. Pa mogu reći da se osjećam me kao ona udovica dok je Ilija boravio sa njom u taboru. Čini mi se dok je Božijeg blagoslova da ima života, jel? Na kraju krajeva sav svoj život sam me stavio u Božje ruke i ta milost Božja i providnost ne spava, još nije nestala. Ovome se nema što dodati, jednostavno, kad dobre ljude put nanese kroz Kupres, ne trebaju kroz njega proći, već malo zastati, udahnuti svježeg zraka i uvjeriti se kako se za budućnost svojoj djeci bore obitelji u župi Svete obitelji.
Dragi gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz Kupresa, koji pripada Herceg-Bosanskoj županiji i Vrh-Bosanskoj nadbiskupiji. Nalazimo se na 1200 metara nadmorske visine. U župnoj smo crkvi Svete obitelji, koju Kuprešaci i Kupreške od milja zovu Kupreškom bazilikom, po veličini jedna od najvećih u Bosni i Hercegovini. Danas je treća korizmena nedjelja, završni dan i vrhunac tjedna solidarnosti i zajedništva crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini, koje se održava pod motom biti učenikom znači nositi drugima Isusovu ljubav. Moto je uzeti iz papine pobudnice Radost Evanđelja. Ovu korizmeno humanitarnu akciju pokrenuli su naši biskupi zajedno s biskupima Bosne i Hercegovine, a provodi se već 8. godinu za redom u organizaciji Hrvatskog Caritasa u suradnji s Caritasom Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Uz prikupljanje materijalnih i novčanih sredstava, riječ je i o tjednu molitve i blizine s našim sunarodnjacima koji žive u Bosni i Hercegovini. I Hrvatska televizija iskazuje svoju solidarnost, zajedništvo i blizinu s ovdašnjim vjernicima, Hrvatima, katolicima, koji su na vjekovnim ognjištima opstali i ostali, izdržavši sve kušnje. Misno slavlje predvodit će kardinal Vinko Puljić, Vrhbosanski nadbiskup, a propovjedat će monsignor Josip Mrzljak, predsjednik Hrvatskog Caritasa, varaždinski biskup. Uz njega je monsignor Marko Tomić, župnik župa Kupres, Otinovci i Rastičevo. On je dekan Bugojanskog dekanata i postulator kauze blaženih drinskih mučenica. Također on je sudski vikar kao i sudac prvog stupnja ženidbenog suda. U koncelebraciji su još monsignor Fabijan Svalina, ravnatelj Hrvatskog Caritasa, veličasni Slaviša Stavnjak, tajnik kardinalov, veličasni Zdenko Perija, župnik župe Svete Barbare na Rebru u Zagrebu, on je rođeni Kuprešak. Zatim veličasni Marin Marić, vicekancelar, on je bilježnik, kupreški mladomisnik. Tu je veličasni Miodrag Brkan, župni vikar, kao i veličasni Anto Burić i veličasni Vladimir Borić, svećenici u miru. Mišoviti župni zbor Svete obitelji vode veličasni Miodrag Brkan i maestro Alojz Čakarić. Orguljašica je Vanesa Čičak. Uz veliki mješoviti zbor pjevače i dječji zbor župe, koji uz već spomenutog kapelana Miodraga vodi i vjeroučiteljica, dirigentica Brankica Radić. Njih će pratiti tamburaški sastav Kupreški snjegovi. Vidimo članove i članice Hrvatskog kulturnog društva Napredak, stožer Kupresa. Poštovani gospodine nadbiskupe, uzoriti kardinale, dragi uvaženi goste, monsignoru Josipe, predsjedniče Hrvatskog Caritasa i varaždinski biskupe, poštovani ravnatelju Hrvatskog Caritasa, monsignore Fabijane, dobro nam došli u Kupres. Zajednici Kuprešaka okupljenoj na ovoj euharistiji, kao i svi onih koji nas prate posredstvom medija Hrvatske televizije drugi program, Kupreškog radija, zajedno sa radijem Herceg Bosne, postajom iz Tomislavgrada i također iz Livna, kao i internetom od Kanade preko Katra do Australije. Posebno pozdravljam sve dobrotvore i dobročinitelje, kao i one koji nas prate iz bolničkih kreveta ili bolesničke postelje. Vaša dobrotvornost je naša radost, a patnja je izvor naše nade. Radujemo se kao zajednica koja slavi Euharistiju, zato vas molim, gospodine kardinale, otpočnite euharistijsko slavlje.
U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Mir vama. Hvala lijepo, dragi župniče i dekane, na uvodnim riječima. Ja od srca pozdravljam brata u biskupstvu, monsignora Josipa, s kojim sam zajedno počeli ovaj tjedan solidarnosti i radujemo da danas zajedno slavimo misu u ovoj korizmi, upravo nastavljajući taj tjedan solidarnosti. Zato uz pozdrav svima vama u crkvi i vama koji nas pratite preko medija, želim da budete dionici ove mise koje slavimo ovdje i u koje unosimo sve vas koji se uključujete u ovu solidarnost crkve u Hrvata. Zato neka Bog blagoslovi svaku vašu molitvu, svako vaše dobro djelo. Skrušenim srcem i živom vjerom slavimo ovu svetu misu. Ispovjedam se Bogu svemogućnemu i vama braćo, da se riješi svoga mnogo, mišlju, riječu i vjerom na prostorstvo. Moj grije, moj grije, moj preveliki grije. Zato molim blaženu Mariju Vazdevcu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našem. Milovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Molimo se, Bože izvore milosrđa i sve dobrote, odredio si lijek našim grijesima, post, molitvu i dijela ljubavi. Priznajemo da smo griješni, savjest nas optužuje, molimo te iskazuj nam uvijek svoje milosrđe. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvo Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Izlaska. U one dane narod je žeđao za vodom, pa je mrmljao protiv Mojsija i govorio: Zašto si nas iz Egipta izveo? Zar da žeđom pomoriš nas, našu djecu
i našu stoku. Mojsije na to zazva Gospodina. Što ću s ovim narodom? Još malo pa će me kamenovati. Gospodin odgovori Mojsiju. Istupi pred narod. Uzmi sa sobom nekoliko izraelskih starješina, uzmi u ruku štap kojim si udario rijeku i pođi. A ja ću stajati pred tobom ondje, na pećini, na Horebu. Udari po pećini. Iz nje će poteći voda, pa neka se narod napije. Mojsije učini tako na očigled izraelskih starješina. Mjesto prozovu Masa i Meriba zbog toga što su se Izraelci prepirali i kušali Gospodina govoreći: je li Gospodin među nama ili nije? Riječ Gospodnja. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, opravdani vjerom u miru smo s Bogom, po Gospodinu našem Isusu Kristu. Po njemu imamo u vjeri i pristup u ovu milost u kojoj stojimo i dičimo se nadom slave Božije. Nada pak ne postiđuje. Ta ljubav je Božja razlivena u srcima našim, po Duhu Svetom koji nam je dan. Doista, dok mi još bijasmo nemoćni, Krist je već u to vrijeme za nas bezbožnike umro. Zbilja, jedva bi tko za pravedna umro. Možda bi se za dobra tko i odvažio umrijeti. A Bog pokaza ljubav svoju prema nama ovako: dok još bijasmo grešnici, Krist za nas umrije. Riječ Gospodnja. Evo sad je vrijeme milosno, evo sad je vrijeme spasa. Gospodin s vama. I s tobom.
Čitanje svetoga evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme dođe Isus u samarijski grad koji se zove Sahir, blizu imanja što ga je Jakov dade svome sinu Josipu. Ondje bijaše zdenac Jakovljev. Isus je umoran od puta sjedio na zdencu. Bila je otprilike 6 ura. Dođe neka žena Samarijanka zahvatiti vode. Kaže joj Isus, daj mi piti. Njegovi učenici bijahu otišli u grad kupiti hrane. Kažu mu na to Samarijanka, kako ti, Židov, išteš piti od mene, Samarijanke? Jer Židovi se ne druže sa Samarijancima. Isus joj odgovori, kad bi znala dar Boži i tko je onaj koji ti veli, daj mi piti, ti bi u njega zaiskala i on bi ti dao vode žive. Odvrati mu žena, gospodine, ta nemaš me čime bi zahvatio, a zdenac je dubok. Otkuda ti dakle voda živa? Zar si ti možda veći od oca našega Jakova, koji nam dade ovaj zdenac i sam je iz njega pio, a i sinovi njegovi i stada njegova? Odgovorio Isus, tko god pije ove vode, opet će ožednjeti. A tko bude pio vode koju ću mu ja dati, neće ožednjeti nikada. Voda koju ću mu ja dati, postaće u njemu izvorom vode koja struji u život vječni. Kaže mu žena, gospodine, daj mi te vode da ne žeđam i da ne moram dolaziti ovamo zahvaćati. Gospodine, vidim da si prorok. Naši su se očevi klanjali na ovome brdu, a vi kažete da je u Jeruzalemu mjesto gdje se treba klanjati. A Isus joj reče, vjeruj mi, ženo, dolazi čas kad se nećete klanjati ocu ni na ovoj gori ni u Jeruzalemu. Vi se klanjate onomu što ne poznate, a mi se klanjamo onomu što poznamo, jer spasenje dolazi od Židova. Ali dolazi čas, sada je, kad će se istinski klanjatelji klanjati ocu u duhu i istini, jer takve upravo klanjatelje traži Otac. Bog je duh i koji se njemu klanjaju u duhu i istini treba da se klanjaju. Kaže mu žena, znam da ima doći Mesija zvani Krist pomazanik. Kad on dođe, objavit će nam sve. Kaže Isus, ja sam, ja koji s tobom govorim. Mnogi Samarijanci iz onoga grada povjerovaše u njega zbog riječi žene koja je svjedočila. Kad su dakle Samarijanci došli k njemu, moljahu ga da ostane u njih. I ostade ondje 2 dana. Tada ih je još mnogo više povjeravao zbog njegove riječi pa govorahu ženi. Sada više ne vjerujemo zbog tvoga kazivanja. Ta sami smo čuli i znamo. Ovo je uistinu spasitelj svijeta. Riječ Gospodnja. Riječima svetog evanđelja, neka se izbrišu nam naše pogreške. Uzoriti gospodine kardinale, dragi župniče, braćo svećenici, braćo i sestre i dragi gledatelji koji nas pratite putem malih ekrana. Slušajući ovaj odlomak koji je zapisao sveti Ivan o susretu ove žene Samarijanke na Jakovljevom zdencu sa Isusom, možemo mirne duše reći da smo i mi danas došli na taj zdenac. Došli smo na zdenac Božje riječi i tu se želimo napojiti. Želimo se napojiti upravo poput ove Samarijanke koja je tražila od Isusa daj mi te žive vode. Isus je taj koji može dati živu vodu. A mi ljudi žeđamo, mi smo žedni. Mi trebamo dobrote, trebamo ljubavi, trebamo istine, trebamo poštenja. Koliko samo vi upravo u Bosni i Hercegovini trebate istine, trebate jednakosti, trebate pravednosti. Čovječanstvo žeđa mira. Želimo mir,
a neprestano moramo slušati o ratovima, o mržnji, o razaranju. Gdje ćemo mi naći taj mir? Tko će nam to moći dati? To je ta živa voda koju daje Isus, koju nam On nuđa, ali mi moramo doći k njemu. I mi moramo reći poput Samarijanke, Gospodine, daj nam te žive vode. Evo, to je naš susret danas u ovoj Euharistiji, kada i mi dolazimo i tražimo tu živu vodu koja može utažiti našu žeđ. I upravo to je ono što mi želimo u ovom korizmenom vremenu obnoviti, učvrstiti svoju vjeru. Ponekad se na početku korizme mnogi pitaju, a čega ćemo se ovoj korizmi odreći? Najvažnije je, braćo i sestre, odreći se grijeha, odreći se zla i onda prijanjati uz dobro. To je, ali to je zapravo najteže, jer možda se možemo odreći nekih dobara koje imamo, koje posjedujemo, hrane ili ne znam čega, ali odreći se zla i grijeha u sebi, to je teško. I zato je važno doći Isusu, tom izvoru te žive vode. Zato je važno čuti njegovu riječ, čuti što nam on to govori. Što znači to da sam ja vjernik, da sam ja katolik? Kako ja zapravo živim kao vjernik? Evo, to su ta pitanja kada mi dolazimo tom izvoru žive vode. Na tom tragu možemo promatrati upravo i ovaj tjedan naše solidarnosti. Sve više, ja bih rekao, te duhovne povezanosti našeg hrvatskog naroda, nas koji živimo i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, i sjećajući se upravo tih velikih kršćanskih korijena koje su nam ostavili naši stari, a koje mi želimo obnoviti. U svakoj korizmi mi obnavljamo i učvršćujemo svoju vjeru. Možda će nam netko reći, pa to što se stoljećima nekako čini, ipak zar nije to nešto što treba napustiti, što treba ostaviti povijesti, a onda živjeti nekim suvremenim, modernim životom? Što zapravo treba činiti? Evo, to je pitanje na koje mi onda trebamo dati odgovor, ali ne riječima, nego svojim životom. I moramo promatrati upravo te kršćanske korijene, ali korijeni koji imaju sigurno svoj duboki temelj i ponekad se možda može poljuljati taj korijen. Kada se nalazimo u ovoj crkvi u Kupresu, koja je bila već više puta rušena, ali evo, ponovno se izdiže. Opet nastaje nešto novo. Tako je naša vjera ponekad može biti oslabljena. Može se možda u pojedinim dijelovima porušiti, ali jednostavno opet može niknuti nešto novo. I zato je, evo, važan taj naš tjedan solidarnosti kojega već 8. godinu činimo i na zadovoljstvo možemo reći i nas u Hrvatskoj, ali isto tako i vas u Bosni i Hercegovini, ali isto tako i Hrvata po cijelome svijetu. Ima nas po cijelome svijetu. Kažu neki, koliko nas ima ovdje u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, toliko nas ima i po svijetu. I zato ovaj tjedan solidarnosti prerasta ove okvire i zapravo svi nekako žele čuti te riječi i biti ta veza, povezanost u toj zajedničkoj molitvi i onda osjećamo to jedno veliko bogatstvo, jer se napajamo na izvoru žive vode. Papa Franjo govori nam često puta o siromaštvu, o crkvi siromaha. I pri tome nije uvijek samo, ne razmišlja o tome da moramo biti siromašni u materijalnim dobrima. Često puta su vrlo bogati ljudi siromašni. Zašto? Zato jer nemaju čovjeka, nemaju nekoga u blizini, nemaju nekoga sa sobom i osjećaju se osamljeni, oni su siromašni. I zato bogatstvo smo mi, ljudi, jedni drugima. Kada jedni drugima dolazimo, kada smo zajedno, kada jedni za druge molimo, pa sigurno i kada jedni drugima pomažemo, onoliko koliko je to moguće. To je to naše zajedništvo i zato je važan ovaj tjedan solidarnosti kao znak povezanosti, znak molitvenog i duhovnog zajedništva. I zato je dobro da smo danas i mi ovdje, ali i svi oni koji su zajedno s nama, da smo došli na taj izvor, na tu vodu koju Isus daje Samarijanki. Ona je bila svjesna da je grešnica, da je slaba, ali isto tako bila svjesna i osjećala potrebu da je netko treba pomoći.
A taj koji može pomoći je onaj koji ima taj izvor žive vode. On može pomoći današnjem čovjeku i pojedincima, i obitelji, i društvu, i cijelome svijetu. On je taj izvor žive vode. No pitanje je da li ćemo mi doći na taj zdenac, da li ćemo mi zahvatiti tu živu vodu, da li ćemo se napajati tim Božjim riječima. Evo, mi to danas želimo ovdje učiniti kao najvažniji dio, da budemo zajedno u Euharistiji, da budemo zajedno povezani u molitvi i da na taj način pokazujemo tu svoju solidarnost i u duhovnom i u materijalnom pogledu. Zato molimo na poseban način danas, u ovoj korizmenoj nedjelji, kada želimo učvrstiti svoju vjeru, da neprestano dolazimo tom izvoru žive vode na koje ćemo se napajati, iz koje ćemo živjeti u našem svakdanjem kršćanskom životu. Amen. Već 14 stoljeća teče ta voda živa kao krsna voda u hrvatskom narodu i vjera je temelj našeg zajedništva i naše solidarnosti. I upravo potaknuti ovim riječima biskupa Mrzljaka, također i mi obnovimo tu vjeru koja će nas povezivati, činiti istinski blizima Bogu i jednim drugima. Vjerujem u jednoga Boga. Katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje u proštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtve i život budućega vijeka. Pomolimo se, ohrabreni susretom Isusa i Samarijanke, unatoč svojim grijesima i mi slobodno stojimo pred Otcem Nebeskim, molimo ga zajedno govoreći: pokaži i nama ljubav svoju, Gospodine. Tvoja crkva čuva nauke Evanđelja i slavi sakramente. Daj da se svi članovi crkve okoriste ovim bogatstvom. Molimo te. Pokaži i nama ljubav svoju, Gospodine. Mnoga djeca i odrasli posebno se u korizmi pripremaju za krštenje, pomirenje i pričest. Daj da na njima zablista tvoja ljubav. Molimo te. Pokaži nama ljubav svoju, Gospodine. Svi ljudi na svijetu pitaju za smisao svoga života. Objavi im se i učini ih sretnima. Molimo te. Pokaži Obraćenici se raduju što su upoznali Spasitelja i povjerovali mu. Ne dopusti kršćanima da im predbacuju njihovu prošlost. Molimo te. Pokaži nam ljubav svoju.
Naši pokojnici bili su na izvoru Tvoje ljubavi. Daj da im Isus bude zalog vječne sreće. Molimo Te. Pokaži svima ljubav svoju, Gospode. Sada u kratkoj šutnji uključimo svoju osobnu nakanu ove mise, a na poseban način uključimo sve one koje danas i ovaj tjedan izražavaju solidarnost s nama Hrvatima, katolicima u Bosni i Hercegovini. Vjerujemo, Gospodine, da ćeš uslišiti naše molitve. Daj da uvijek s pouzdanjem dolazimo k tebi kad smo u nevolji i da ti zahvaljujemo što si nas uslišio po Kristu, Gospodinu našemu. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućem. Gospodine, po ovoj nam žrtvi oprosti grijehe i pomozi da i mi praštamo svojoj braći. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno
da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem gospodinu. On od Samarijanke zaiska vode, a za uzvrat je obdari darom vjere. Više je žudio za njezinom vjerom nego za vodom, jer je u njoj htio zapaliti oganj ljubavi Božje. Stoga ti i mi zahvaljujemo i s anđelima, veličajući tvoja silna djela pjevajućim. Istinu, svet si, gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Vinkom, ovdje nazočnim biskupom Josipom
i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nade uskrsnuća i svi koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s njezinim zaručnikom Josipom, blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i odpuštamo dužnicima našim. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, molimo ne gleda naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Pružite mir jedni drugima. Thank you.
Evo jagnjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagnjčevu. Gospodine, dragi gledatelji, u najmlađoj smo župi vrh Bosanske nadbiskupije, staroj nepune 4 godine u Kupresu, u veličanstvenoj crkvi Svete obitelji na slavlju Nedjelje solidarnosti i zajedništva s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini. Svi milodari, prikupljeni na misnim slavljima u Hrvatskoj, preko nadbiskupijskih ekonomata prosljeđuju se u Hrvatski Caritas, koji prikupljena sredstva šalje u Bosnu i Hercegovinu. Tamo se preko mreže Caritasa sa sjedištima u Banjoj Luci, Sarajevu i Mostaru pomažu karitativno-socijalni projekti mreže Caritasa te pastoralni projekti lokalnih crkvenih zajednica. Vrijeme je da dođete na izvor žive vode koja struji u život vječni. Na biskupijskim razinama pokrenuti su projekti od pučkih kuhinja, domova za starije i nemoćne, centara za rehabilitaciju, dječjih vrtića, te pomoći projekata u zapošljavanju. Osim pomoći, tim znakom kršćanske solidarnosti potiče se i opstanak, pa i mogući povratak katolika na njihova ognjišta. Prema posljednjem popisu stanovništva u Bosni i Hercegovini, stvarni broj Hrvata se smanjio, brojni su ubijeni, protirani, materijalno ugroženi. U Vrbosanskoj nadbiskupiji je 63% manje vjernika nego prije rata 1991. godine. Papa Franjo u svojoj pobudnici Radost Evanđelja potiče nas na solidarnost. On piše, nema budućnosti ni za jednu zemlju, ni za jedan narod, za naš svijet, ako ne budemo znali biti solidarni. Biti solidaran znači odgovoriti na poziv Božje ljubavi, iako to znači rizik. Katkada i osude i poruge svijeta.
pokazati solidarnost znači nositi drugomu Isusovu ljubav, putovima razumijevanja, služenja, dijeljenja, darujući ono malo što imamo. Tako kaže Papa Franjo. Molimo se, Gospodine, već na zemlji nahranio si nas kruhom s neba i dao nam zalog onoga što još ne vidimo. Smjerno te molimo što sada u otajstvu slavimo, nek se ostvari u punoj istini po Kristu Gospodinu našemu. Molimo za sinodu u Vrhbosanskoj nadbiskupiji. Oče nebeski, ti si nam po svome sinu u znaku križa bio prepoznatljiv stijeg u svim kušnjama i nevoljama. Kroz našu dugu i burnu povijest danas proživavam nova iskušenja i izazove. Zato molimo snagu i svjetlo Duha Svetoga. Neka Duh Sveti veća našu ljubav prema Tebi i prema našoj mjesnoj crkvi, kako bismo dubokom vjerom, čvrstom nadom i nesebičnom ljubavlju kroz sinodu pristupili obnovi svega u Kristu. Neka nas u našem hodu u novosti života prati i zagovara blažena Djevica Marija, Majka Crkve, po Kristu Gospodinu našemu. Poštovani oci biskupi, zahvaljujem svima, posebno svim medijima Hrvatske televizije i radija, slaviteljima i suslaviteljima Euharistije, velikom i malom zboru i tamburaškom sastavu i njihovim voditeljima, svim dragim župljanima, gostima, raseljenim, dobrotvorima i dobročiniteljima, svima koji su se trudili da ovaj prijenos slavlja i samo slavlje bude ostvarivo, svim ljudima dobre volje blizu i daleko, Bog neka sve blagoslovi, a sveta obitelj štiti i čuva. Radosni bili. Završavamo ovo misno slavlje. Nas dvojica biskupa zazivamo Božji blagoslov na vas ovdje i na sve one koji su nas pratili preko elektronskih medija, ali i na poseban način blagoslivamo sve one koji su svojim duhom vjere bili solidarni upravo u ovom tjednu solidarnosti i kako prvo čitanje kaže, da ne budemo oni koji mrmljaju, nego vjeruju i ljubavlju i žaravaju. Pa neka vas Božji blagoslov u tom duhu prati svima koji su doprinijeli da ovaj tjedan solidarnosti bude doživljen. Od srca zahvaljujem posebno ovdje biskupu Josipu Mrzljaku, varaždinskom biskupu koji je predsjednik Hrvatskog Caritasa i začetnik ovog tjedna solidarnosti,
Hvala mu na toj blizini i na podršci tjedna solidarnosti. Gospodin se vama. Budi me, Gospodine, blagosloveno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Ova je crkva, može se slobodno reći, buduće srednjeevropsko svetište Svete obitelji. Tu se održao srednjeevropski katolički dan dva puta, posljednji put 2005. Jako puno Kuprešaka danas ima u Osječko-baranjskoj županiji, u Zagrebu i okolici, a ima ih dosta i u Njemačkoj gdje su poznati kao vrijedni radnici. Patron župe i crkve slavi se zadnje nedjelje srpnja, u vrijeme godišnjih odmora i školskih praznika, kad se iseljeni Kuprešaci i Kupreške vraćaju na kućna ognjišta. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Najavljujemo sljedeći prinos mise iz mjesta Rude kod Samobora u 11 sati na drugom programu. Srećan pozdrav iz Kupresa.